Damir, ti si eno od vodij organizacije Clio Festa. Nam lahko prosim pojasniš na kratko, kaj to pravzaprav Clio Fest je? Vsi vemo, seveda to je nek večji dogodek na področju zgodovinopisa na Hrvaškem, ampak nekaj besed več pa zagotovo lahko poveš. Pa to je festival povijesti koji smo nas nekoliko prijatelja osmislili prije 10 godina i prvi smo započeli 2014. godine. Skromno, polako, iz godine u godinu interes javnosti, interes kolegice, kolega povjesničara je rastao. I naprosto nakon nekoliko godina, a osobito kad smo počeli dodjeljivati i nagrade povjesničarima za knjige, za istaknuti doprinos na polju historiografije i slično, taj interes je još više povećao. I 2019. počeli smo raditi Clio Fest na dvije pozornice. Na ovoj pozornici koja je tu iza mene, koju zovemo druga ili mala, i tamo na jednoj većoj pozornici. Unutra između holu sveučilišne knjižnice, nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu gdje se to odvija, je sajam povijesne knjige. I taj sajam isto izaziva interes javnosti, dolaze ljudi, gledaju, kupuju knjige, mogu se dobiti s popustom. Osim na ovom mjestu, festival, budući da se ne mogu svi koji su zainteresirani smjestiti ovdje, se odvija na još nekoliko mjesta ove godine u Hrvatskom državnom arhivu i u jednoj knjižnici i čitaonici Bogdana Ogrizovića. E sad, nakon 2 godine ili u 3. godini shvatili smo da valja učiniti iskorak, pa smo napravili onda i nešto što smo nazvali Dan povijesti, gdje diljem Hrvatske u raznim mjestima od sela do velikih gradova i sveučilišnih centara se organiziraju također promocije povijesnih knjiga, razgovori s povijesničarima i predavanja i slično. Tako da čini mi se kako je ta manifestacija postala opće prepoznata, prihvaćena, da postoji interes ne samo uske stručne javnosti, nego i interes šire kulturne javnosti i stanovnika Hrvatske, i ne samo Hrvatske, nego i Slovenije, i susjednih zemalja, i iz inozemstva nam dolaze gosti, i dolaze ljudi, kad znaju da je Clio Fest, onda organiziraju svoj znanstveni boravak u Zagrebu da mogu doći na neko od događanja. In kako je prišlo do sodelovanja s slovenskimi zgodovinarji? Pa, slovenski povjesničari su nekako od početka, ako ne od prvoga, sigurno drugog Clio Festa uključeni, tako da imamo promocije knjiga, razgovore. Ove godine smo organizirali tribinu koja će biti u četvrtak, gdje će sudjelovati 4 slovenskih povjesničara. Povod je taj što je jedna izdavačka kuća objavila nedavno modernu i suvremenu slovensku povijest Petra Vodopivca, i bit će profesor Vodopivec na tom događanju, i u sjeni politike Aleša Gabrića, a još i prije toga objavili smo knjige Žarka Lazarevića, Bojana Balkovca, Jerneja Mlekuža i Marte Virginele, i da sad ne zaboravim, još je Tapirjevca, ono, teško mi je nabrojati zapravo koliko smo slovenskih knjiga objavili mi u toj izdavačkoj kući, a i druge hrvatske izdavačke kuće objavljuju možda ne u toj mjeri povijesna, ali etnološka ili neka slična dijela slovenskih autora. Tako da to je isto, evo, prilika da se na Clio Festu promoviraju i slovenski povjesničari i slovenska historiografija. Tu bih htio nešto dodati. Moj kolega iz Sarajeva, Husnija Kamberović, profesor Filozofskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, je od početka čest gost ili svakogodišnji gost Clio Festa, i on je nakon 2 godine i sam započeo jednu sličnu manifestaciju koju je nazvao History Fest, koja se odvija već niz godina u Sarajevu i diljem Bosne i Hercegovine. O tome su modelu razmišljali nešto i kolege iz Beograda. Možda će i netko iz Slovenije prihvatiti sličan model, pa budemo imali niz nekih povijesnih festivala manjega ili većega opsega i međusobno onda promovirali jedni druge i naše povijesti, koje su dobrim dijelom zajedničke, slične. U 20. stoljeću i posve zajednička je bila 70 godina ta povijest, tako da mislim da tu možemo poraditi.
Ideja je zagotovo dobra, bomo videli, ali se bo seveda v Sloveniji tudi prijela. Najlepša hvala in seveda vabljeni vsi na Clio Fest in tudi na vse naslednje. Hvala i projektu o raporskim granicama, profesoru Boži Repeju, kolegi Bojanu Balkovcu i svim suradnicima da su došli, da su tu prikazali dio svoje izložbe i evo bit će isto i razgovor o tom projektu, o rezultatima toga projekta, tako da će, ne znamo nikad koliko će ljudi doći na neko događanje, ali mi pozovemo, u javnosti je to široko propagirano, tako da uvijek netko dođe. Hvala. Hvala.